Ponovo iz zemlje Pula, Osijek, Dubrovnik, Rijeka, četiri su hrvatska grada koja su nakon prvog kruga eliminacija ostala u igri za Europsku prijestolnicu kulture 2020. godine. U Dnevniku smo već vidjeli što nude Pula, Osijek i Dubrovnik, a evo na čemu svoj optimizam temelji Rijeka. Vrh organizacijske piramide riječke kandidature. Oni će pokušati uvjeriti Europu da Rijeka živi pod motom svoje kampanje Luka različitosti. Dakle, mi ne želimo samo reći da je Rijeka grad različitosti, već želimo i propitivati da li je Rijeka zaista grad različitosti. Rodna, nacionalna, vjerska, sva moguća različitost. Izazovi za samu Europu danas. Kultura bi mogla biti taj pokretač promjena i buđenje ovog dragog, pospanog grada. Rijeka prolazi kroz ovu jednu postindustrijsku situaciju, kroz jednu svojevrsnu depresiju. I traži put, taj novi put i novi smjer. U kulturno je ostalo uzdizanje s najmanjim proračunom od sva četiri grada, 26 milijuna eura za sada. Bazična infrastruktura i nije prebogata, bez vrhunskih muzeja, knjižnice, no biti u programima, a to će raditi ljudi. Rijeka ima kronični problem sa potkapacitiranosti po pitanju ljudskih resursa, to znači po pitanju umjetnika koji jednostavno iz razloga što nemaju mogućnost profesionalizacije svoga umjetničkog rada odlaze u druge gradove u Hrvatsku, u Zagreb ili u inozemstvo. Ne slažem se sa takvom ocjenom. Rijeka sigurno ima ljude, znači u komparaciji sa ostala tri grada konkurenta, riječke ustanove, riječki profesionalci zaposleni u ustanovama i udrugama svojom i količinom i našim budžetom i znanjem daleko, mogu otvoreno reći, u tom segmentu nadilaze konkurente. I tko još nedostaje? Pa onaj koji valjda ima cjelovitu viziju te nove, nadahnute Rijeke. Gradonačelnik Vojko Obersnel. Nažalost, on bira sugovornike. Uporno čekamo ispred njegovih dvora, no on bez pardona odbija razgovarati s vašim reporterom. On jest na prijestolju, ali prijestolnica ipak nije samo njegova.